Bitcoin obara rekord za rekordom i prvi put u povijesti radi all time high u 11. mjesecu u godini halvinga, koje je, kakve li slučajnosti, i godina predsjedničkih izbora u SAD-u. Dok novog predsjednika SAD-a znamo, rekordne cijene za ovaj bull još ne znamo ni nećemo pogađati. No kad će krenuti Ethereum? Kad će krenuti ostali altcoini, razmotrit ćemo u ovom videu. Pa krenimo. Kao što smo već u jednom nedavnom videu pričali kako se povijest ne ponavlja, ali se rimuje, i da ćemo imati situacija kada imamo gotovo identičan put kao što je prošli mjesec bio gotovo copy-paste za kretanje Bitcoina u odnosu na isti mjesec prošle godine, ali i onih da će biti koji će odskakati. Pogledat ćemo zato za početak ponašanje druge najveće kriptovalute, Ethereuma, predvodnika altcoina, i to u odnosu na Bitcoin. Dakle, gledamo par ETH BTC. Da se razumijemo, ove moje crtkarije su nastale još početkom ove godine, dakle prije nekih 10 mjeseci, i kreiran je na osnovu dva prethodna bula u kojima je Ethereum postojao. Ovaj put je bilo drugačije. Da vam sad ne objašnjavam svaki broj ovdje, no imaju jednu posebnu zanimljivost, a to je ovaj broj 3 u oba slučaja, dakle novo lokalno dno za cijenu Ethereuma koje je nastupilo, znate kada? U zadnjem tjednu 12. mjeseca godine Bitcoin halvinga, upravo ovoj u kojoj smo sada. Nažalost, imamo dva bula, nemamo više, ali eto, ovo je jedna poveznica. Druga poveznica jest Bitcoin dominacija koja je u pretprošlom bulu počela tek padati krajem drugog mjeseca 2017. godine, dok je prošli bul to učinila na samom početku 2021. godine. Naravno, moramo uzeti u obzir da se neće sav novac preljevati iz Bitcoina, budući da institucije to neće pretjerano činiti, jer mnogi ni ne mogu, ali jedan dio će vrlo vjerojatno ići. Također treba uzeti i u obzir da je all time high ove godine ostvaren u 11. mjesecu, prošli bull u 12. mjesecu, a 2017. dakle tek u 3. mjesecu, dakle kao da sada iduću godinu tek ostvari u 3. mjesecu. Dakle, opet smo malo naprijed, pa je neka pretpostavka da bi altcoin sezona mogla krenuti nešto ranije, u razdoblju od sada negdje, pa najkasnije do kraja godine. No zašto? Bitcoin je dosegao svoju najvišu cijenu ikad, a mnoge kriptovalute također bilježe rast nakon što su 4.11. dosegle nova lokalna dna. Neke kriptovalute počinju hvatati zamah, iako većina i dalje zaostaje za Bitcoinom. Sljedeći potencijalni katalizator mogao bi biti nadolazeći sastanak federalnih rezervi 18.12. gdje se očekuje rasprava o mogućem snižavanju kamatnih stopa. Uz to, dan ranije, 17.12. se održava i sastanak elektorskog kolegija, dakle izborni birači u svih 50 saveznih država i distriktu Kolumbija okupljaju se kako bi glasali za predsjednika i potpredsjednika, a zatim prenose svoje glasove nacionalnom arhivistu i predsjedniku Senata u Washingtonu. Također, ne smijemo zaboraviti da je pred kraj godine obično pozitivna situacija na tradicionalnim tržištima, takozvani Christmas rally, kada najčešće burze krajem stare godine i početkom nove godine rastu. Da li će i ovaj puta biti nešto slično ili ne? Tek ćemo vidjeti. Ovo su moje pretpostavke na osnovu prijašnjih podataka koje ne moraju biti točne, govorimo o vjerojatnostima, nikako sigurnostima. No činjenica da Ethereum kao i većina altcoina trenutno još uvijek rade ono što bi i inače radili. Sve je onako kako bi trebalo biti. Toliko od mene za danas. Ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj, provjerite u opisu videa kako još možete podržati kanal. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!